Najljepše uspomene iz Cazina uslovile su i brzi povratak rukometne reprezentacije Bosne i Hercegovine. Krajem aprila izabranici Dragana Markovića će pokušati uz pomoć krajišnika osvojiti važne kvalifikacijske bodove u ogledu s Litvanijom. Sa velikim zadovoljstvom će reprezentacija ponovo doći na ovaj na područje kantona i u grad Cazin, gdje smo prošli put bili fenomenalno dočekani i gdje je bila jedna odlična utakmica, jedna odlična atmosfera. Dakle, svi naši igrači, stručni štab i ljudi iz Saveza su sa velikim zadovoljstvom se odlučili da ponovo dođemo ovdje i nadam se da i ova utakmica neće biti posljednja koja će se igrati. Dakle, ovo je područje, dio naše zemlje koji jako, jako dobro osjeća ovu zemlju kao svoju, kao državu, i što je najbitnije kad državna reprezentacija negdje igra. Organizacija prve zvanične utakmice nakon svjetskog prvenstva u Kataru je privilegija, ali i ogromna obaveza. Imamo ovaj zadatak pred nama, jedan u nizu koji ćemo mi vrlo lako riješiti. Posebna čast da Bosna i Hercegovina u rukometu polaže svoj prvi ispit nakon svjetskog prvenstva baš ovdje u Cazinu na prostoru Unsko-sanskog kantona. Organizacioni odbor je u funkciji, što se nas tiče, utakmica može početi već danas. Mi imamo već iskustvo od prethodne godine, nama je prethodna godina bila puno teža jer je bilo prvi put organizirati jednu takvu manifestaciju koja je normalno zahtjeva, međutim iz iskustva od prethodne godine i sa ovim moralom koji mi imamo sad u ovoj godini, vjerujte da mi, što se nas tiče, ova utakmica može biti već sutra. Tako da apsolutno mi ne sumnjamo da nećemo ispuniti i najmanji segment koji se od nas traži. Optimistična dobrodošlica je sigurno stimulacija za pobjednički gard Toromanovića, Burića, Terzića i društva. Mi ih čekamo u navijačkoj euforiji.